Volvo Cars je u prošloj godini kupcima širom svijeta isporučio više od 640 tisuća automobila, što je najbolji rezultat od osnivanja te tvrtke 1927. godine. U odnosu na godinu ranije prodaja je porasla za 12,4%. Za ove brojke najviše je zaslužna velika potražnja za SUV-ima na ključnim tržištima SAD-u, Kini i Europi. Na starom kontinentu je prodana točno polovica proizvedenih vozila, dok je prodaja u Kini pretekla Sjedinjene Američke Države i to za trećinu. Kinezi su najviše kupovali lokalno proizvedene XC60 i S90, dok su Europljani preferirali V60. Globalno, najtraženiji model bio je XC60, zatim XC90, te kompaktna serija V40 i V40 CC. Slijede XC40 te S90.